Dokodo, put samoće Miyamoto Musashija. Prihvati sve stvari kakve i jesu. Ne tragaj za zadovoljstvom zbog njega samog. Nemoj u bilo kakvim uslovima ovisiti o privremenim osjećajima. Misli o sebi lagano, a duboko o svijetu. Budi nepovezan sa svojim prohtjevima čitav život. Ne žali ono što si učinio. Nemoj ikada biti zavidan. Ne dopusti da te rastuži rastanak. Ogorčenost i žalba nisu dostojni sebe niti drugih. Ne dozvoli sebi da te vode osjećaj strasti ili ljubavi. Za sve stvari nemoj imati težnje. Budi ravnodušan prema tome gdje živiš. Ne tragaj za okusom dobre hrane. Ne privržavaj se za svojinu koja ti više nije potrebna. Nemoj djelovati prateći uobičajena uvjerenja. Ne skupljaj oružja i ne vježbaj s oružjima mimo onog što je korisno. Ne strahuj od smrti. Ne gledaj da posjeduješ dobra ili zemlju za svoje stare godine. Poštuj Budu i bogove bez da se osloniš na njihovu pomoć. Možeš napustiti svoje tijelo, ali moraš očuvati svoje dostojanstvo. Ne zastranjuj sa puta.